samo evo gradonačelnik naš je zaboravio da nije aktivista, nego da treba zapravo institucionalno provoditi takve politike. Osvrnuo sam se zbog toga na to, jer evo ga, svjesni smo da je gradonačelnik u petak u Parizu potpisao deklaraciju o klimi gdje se, što mi pozdravljamo, ali nažalost mi Zagrepčani od svega toga ćemo imati malo ili gotovo ništa. Podsjetit ću vas, u protekle 3 godine gospodarenja Jakuševcom nismo se pomaknuli sa mrtve točke. Nakon 3 godine nemamo plan gospodarenja u otpadu. Bili smo svjedoci protekle godine da su bila 2 velika ozrena gdje je stradalo 3 djelatnika čistoće, od toga je jedan postao zapravo trajni invalid. Prikupljanje otpada prikuplja se zapravo 1/4 onih planiranih plavih vrećica, većina završava u žutim vrećicama, smeđim, i skoro 25.000 tona završava izvan Jakuševca. To najbolje oslikava kako smo riješili pitanje Jakuševca i zelenih politika što se tiče gospodarenja otpada. I onaj zadnji primjer koji mi se čini utječe na sve Zagrepčane i svi mi ih svakodnevno vidimo, to je stanje u prometu. Zelena rješenja u prometu dovela su do automobilskih nepreglednih kolona. Povećanje ugljičnog dioksida u zraku je na rekordno velikim granicama, sve zbog neorganizacije prometa i prometnih rješenja koja ova gradska uprava nameće. Mogu zaključiti da stranka Možemo i Tomislav Tomašević od svih ovih zelenih politika u gradu Zagrebu u protekle godine nisu ostvarili ništa. Mi ko HSLS grada Zagreba poručili bi i pozvali Tomislava Tomaševića da prestane obilaziti konferencije Parize ovo i da krene u svoje kvartove i počne se brinuti o stvarnim problemima svojih gradskih četvrti koje su skroz zanemarene. Ako već treba negdje putovati, nek dođe kod nas, mi ga besplatno pozivamo u grad Bjelovar i neka vidi kako se primjenjuju zelene politike u stvarnosti, a drage volje, podijelit ćemo i naša iskustva. Ćemo s jedne strane ni koji su uvjeti potpisivanja tih ugovora, da li je to povoljnije, da li je od opskrbljivača, javnog opskrbljivača ili putem tržišnih ugovora. S druge strane, nije mi objašnjeno da oni u svakom trenutku, ako slučajno prihvate takav ugovor, da mogu preći slobodno i opskrbljivaču koji je izabran na kraju krajeva kao javni opskrbljivač grada Zagreba. A ono što je posebno zbunjujuće, to je da je još u svibnju gradonačelnik tvrdio da sa onom ponuđenom cijenom koju je tad gradska plinara opskrba ponudila u nadmetanju od 10,2 eura po megavatu, da je to jedva, to je cijena po kojoj jedva gradska plinara Zagreb opskrba može funkcionirati. Znači na granici poslovanja. Znači ovih zadnjih 4 godine gradska plinara Zagreb je izgubila, osim grada Zagreba, izgubila još 12 distribucijskih područja. Kao velikih gradova, znači od Bjelovara, Rijeke, Samobora, Koprivnice. I ova sad genijalan potez gradske plinare Zagreb i gradonačelnika Tomaševića, ovo bi mogao biti zadnji čavao u lijes. Slobodno bira između tržišnjih ugovora, između opskrbljivača, javnog opskrbljivača. Naravno, javni opskrbljivač mora po zakonu osigurati po zadanim uvjetima, a na tržištu, znači može u jednom trenutku može biti povoljnije, u drugom trenutku naravno može biti i nepovoljnije. Na kraju krajeva to se desilo i GPZ opskrbi. Jer ona je u prethodnom mandatu je bilo jako puno kada je bila ona plinska kriza, masovno se prelazilo na GPZ Zagreb, zato što je on bio tada javni opskrbljivač. Ne mogu nuditi tržne cijene i to se je događa. Znači to se događalo i prije. Kao što sam sad rekao, znači kad je GPZ opskrba, kad je dobilo 12 distributivnih područja van Zagreba, i tada su vam drugi opskrbljivači isto nudili po tržišnim uvjetima. I jedan dio tržišta su i uzeli GPZ-u. Znači vam nikad ne je u 100%-om iznosu. Znači primjerice u Rijeci su bili dobili, neki su onako lokal patriotski, ostali su vjerni recimo opskrbljivaču riječkom. Ali ono što je problem tu, što je rekao i kolega, znači prvo ne smije se ići po svaku cijenu, jer kažem, onda treba javno i reći da li svjesno odlučili, znači Tomašević i gradska plinara opskrba, da svjesno idu u gubitke koje će na kraju platiti porezni obveznici grada Zagreba, ako da, nek to jasno iskažu, ili su lagali tada u svibnju
kad su govorili da bi pokrili svoju nesposobnost, da su mogli ponuditi cijenu ispod 10-2. Da ne zatvore, nego se racionalizira poslovanje. Radite koliko možete. Ne? Znači, inače su možda bili predimenzionirani i što se tiče i broja zaposlenika i tako dalje. Treba raditi, opet sam rekao, znači, treba jasno odvojiti, znači, gradsku plinaru Zagreb od opskrbe.